Dobar dan i dobrodošli dragi gledalci ponovno na naš kanal u naš najnoviji video. Ovoga puta jedna jako neobična igra i definitivno jedan od kandidata za najbolju igru 2019. godine. U pitanju je igra Control koja je izašla krajem avgusta ove godine. Radio je razvojni tim Remedy Studios, a spada u akcionu, avanturu, pucačinu iz trećeg lica. Svi znamo da ljudi koji rade u gaming industriji uvek teže ka pravljenju specifičnih igara koje će ostaviti snažan utisak na igrača. Ali cena tog napretka je pretrpavanje tržišta, tako da često nailazimo na jako slične naslove. Ono što Remedy Studio već par godina pokušava je da svaki njihov naslov bude prepoznatljiv igračima zbog specifičnih mehanika koje je moguće koristiti tokom igranja. Ovaj studio iza sebe ima vrlo uspešne naslove kao što su Max Payne, Alan Wake ili Quantum Break. A tu sada dodajemo i ovu igru Control koja je njihova najnovija igra i možda najspecifičnija igra do sada. Što se tiče same priče, glavni karakter u igri je devojka po imenu Jessie Faden koja se našla u tajnoj vladinoj zgradi u potrazi za svojim bratom. U zgradi se dešavaju vrlo čudne stvari koje spadaju u red paranormalnih. Dok traži svog brata, Jessie se suočava sa Hiss, nepoznatom silom koja je pretvorila u zombije skoro sve zaposlene u toj zgradi, ali da ne otkrivamo previše, cela priča ovog naslova je zapravo razotkrivanje misterije koja ima puno pitanja, a malo odgovora. Jessie dobija nove paranormalne sposobnosti koje otključavate tokom igranja, tako da možete, na primjer, bacati predmete i protivnike, možete izbjegavati projektile, napraviti štit od okolnih predmeta i nameštaja, možete kontrolisati protivnike, odnosno mind control, i naravno možete da letite. Sve spomenute supermoći su odlično odrađene i stvarno čine ovaj naslov jedinstvenim. Sa druge strane, vaše specijalno oružje, pištolj koji se sam modifikuje, nije baš toliko zanimljiv za korišćenje, ali ni posebno efektivan. Ukupno postoji 5 modifikacija pištolja koje uključavate tokom misija, od kojih su korisne otprilike samo 2 u zavisnosti od situacije. Ali i pored više unapređenja koje bi trebalo pištolj da učine ubojitijim, jednostavno kao da ne nanosi dovoljno štete protivnicima, tako da ćete se svakako više oslanjati na vaše supermoći. Još jedna od važnih stavki koja čini ovaj naslov posebnim su takozvane kolekcionarske stvari koje pronalazite na raznim mestima u zgradi. Uglavnom su u pitanju dokumenti koji objašnjavaju ponašanje objekata, moći ili druge paranormalne pojave u zgradi. Ipak, najupečatljiviji su videozapisi u kojima se najviše pojavljuje dr. Kasper Darlin, koji je glavni naučnik koji radi u zgradi. Ti klipovi su jedinstveni zbog toga što se u njima pojavljuju pravi glumci, a ne animirani likovi, i na taj način gledanjem ovih klipova dobijate razne informacije vezane za istorijat same zgrade, ali i određene pojave i eksperimente koji su se vršili u toj zgradi. Što se tiče same grafike, kao što možete i da vidite iz ovog gameplaya, to je jedna od svakako najjačih strana ovog naslova. Prednost je naravno i puna podrška za Ray Tracing tehnologiju, ako imate naravno grafičku karticu koja to podržava. Grafika je odlično urađena, sjajno prati priču i celu atmosferu ove jedinstvene igre. Nažalost, moramo napomenuti i da postoji određeni broj bugova koji povremeno negativno utiču na sam gameplay, a neki bugovi utiču čak i na performanse, najviše kroz opadanje frame-ova u određenim momentima i povremeno seckanje u nekim većim okršajima sa protivnicima. Što se tiče zvuka, on je također jako dobro odrađen, sjajno prati atmosferu, vrlo dobra optimizacija. Posebno bi pohvalili glasovnu glumu i efekte koji su zaista odrađeni na najvišem nivou. I koji bi onda bio zaključak naše recenzije ove jedinstvene igre? Možemo slobodno reći da ova igra od svih naslova u 2019. godini nudi jedno posebno iskustvo koje bi trebalo svi koji vole akcione avanture iz trećeg lica sa elementima paranormalnog definitivno da probaju. Za završavanje ove igre treba će vam negdje između 11 do 15 sati, što je i više nego što većina ovogodišnjih naslova nudi, pogotovo jer je u pitanju igra koja se oslanja najviše na priču. Uz određene bugove koji pomalo kvare utisak, svi vi koji ste igrali Max Payne, Alan Wake ili Quantum Break, mada više Max Payne ili Alan Wake, trebalo bi definitivno da odigrate i ovu sjajnu igru koja je ove godine odnela titulu za najbolje kreativno i tehničko dostignuće u umetničkom dizajnu i animaciji na čuvenom Game Awardsu 2019. godine. Tako da ova igra definitivno ima našu preporuku. To bi bilo to. Naravno, vi nam pišite vaše komentare, vaša mišljenja ukoliko ste probali igru i do nekog sljedećeg klipa, kao i uvek, ostanite uz naš kanal. Veliki pozdrav!